Najveći epski događaj u zavreloga proteklog stoljeća, drugi je svjetski rat. Njegov je utjecaj bio neizmjeran. Dan danas dolazimo do novih podataka o tajnom oružju. Podmuklim taktikama. U nevjerojatnom junaštvu. I bezgraničnoj sramoti. O razdoblju kada bi jedan čovjek, ili jedan metak, ili jedna bomba stajala između propasti i slave, poraza i pobjede, tiranije i slobode. Ovo su neispričane priče iz Drugog svjetskog rata. Drugi svjetski rat. Prava istina. Srpnja 1945. godine u jednoj je američkoj pustinji eksplodirala bomba, veoma drugačija od ostalih bombi. Oslobodila se mahnita energija atoma. Da nekoliko hrabrih ljudi nije u tajnosti izvojevalo pobjedu nad njemačkim atomskim programom, tom bi energijom možda ovladali ljudi loših namjera. U jeku Drugoga svjetskog rata, njemačka je nacistička stranka pod vodstvom ambicioznog i nemilosrdnog vođe nastojala zavladati svijetom. Adolf Hitler dovoljno je jako želio pokoriti svijet. Samo mu je još trebalo oružje. A priliku da ga načini dobio je na vrlo neobičnom mjestu. U ovim se snijegom pokrivenim norveškim planinama nekoliko vojnika na skijama suprotstavilo Hitlerovu snu o zastrašujućem oružju. Već stari prisjećaju se kako su kao mladići riskirali živote radi slobode. Nisu prezali ni pred čim. Nisu prezali ni pred čim u svojem osvajačkom pohodu. Zato smo duboko osjećali da ih moramo zaustaviti. Znali smo da će nas Nijemci pogubiti ako nas uhvate. Uspjeli su nakon tri odvažna pokušaja. Travnja 1940. Njemački su ratni brodovi uplovili u Oslo fjord. Blitzkrieg je zahvatio Norvešku. Nakon dva mjeseca opsade, Norveška se predala. Nismo odmah shvatili što se događa, no kad se u jesen 1940. nad Norvešku spustila tama, bilo je jasno da ništa nije isto kao prije godinu dana. To možete razumjeti samo ako ste živjeli u okupiranoj zemlji. To je jedno od najneugodnijih iskustava koje možete doživjeti. Moćna okupatorska vojska preplavila je Norvešku. Nacisti su nadzirali cjelokupni život u zemlji. Nije bilo otvorenog sukoba između Norvežana i Njemaca. Morali smo dati sve od sebe da izdržimo. Vjerujem da su svi tako mislili. U sebi smo ih većinom mrzili. Kad su shvatili da ćemo im pružiti otpor, uspostavili su Gestapo u Norveškoj. Počeli su s uhićenjima, mučenjima i tako dalje. Tada je postalo sasvim jasno što znači biti pod okupacijom. Hitlerova je ruka dopirala u svaki kutak zemlje. Njemci su se u ovoj usamljenoj Norveškoj udolini dokopali vrijednog trofeja.
elektrane Norsk Hydro. Hydro. Elektrana je okružena planinama, na rubu litice što se nadvila nad dubokim neprohodnim ponorom. Bila je to idealna lokacija za nacistički ratni projekt. Teško ju je bilo bombardirati, a lako braniti. Ali Norsk Hydro berlinskim je generalima bio zanimljiv i zbog nečeg drugog. To je 1940. godine bila jedina hidroelektrana na svijetu koja je proizvodila velike količine jedne vrlo rijetke tvari. Deuterijevog oksida, teške vode. Čim su zauzeli elektranu, proizvodnja je krenula punom parom. Kad su vijesti o tome došle do Velike Britanije, zle su se slutnje nadvile nad saveznike. Britanija je bila najvjerojatnija meta atomskog napada. Je li moguće da ne shvaćaju kako se nećemo prestati boriti protiv njih dok im ne održimo lekciju koju neće zaboraviti niti oni, niti cijeli svijet? Energično suprotstavljanje Winstona Churchilla nacistima davalo je snagu pokretu otpora diljem pokorene Europe. Mladi Norvežani željni borbe pridružili su se vojsci prebjega koja se ustrojavala u Britaniji. Bili smo spremni žrtvovati sve kako bismo istjerali Njemce. Britanci su osnovali tajnu organizaciju, postrojbu za posebne zadatke, kako bi dali snage pokretu otpora. Prijavili smo se, a Britanci su nas obučili i poslali natrag u Norvešku kako bismo se bavili sabotažom, špioniranjem radiokomunikacije, uspostavljanjem bežičnih veza i sl. Nekoliko se mladih boraca u tajnosti vratilo u Norvešku, u sklopu plana uništenja hidroelektrane s teškom vodom. Bilo je među njima momaka sa sela i iz gradova, inženjera i fizičkih radnika, studenata na sveučilištu i profesionalnih vojnika. Diverzantski odred u tajnom ratu protiv Hitlerove atomske bombe, koji će u svojoj domovini ući u legendu. Neki od njih su glumili u ovom filmu iz 1948. koji prikazuje njihove stvarne pothvate. Prizori iz filma nam daju mali uvid u njihovu hrabru misiju. 18. listopada 1942. Četvorica su se vratila u domovinu opasnim noćnim skokom s padobranom. Zadatak im je odvesti britanski odred za eksplozive do elektrane. Pri polasku smo osjećali da dio onih koji nas šalju na zadatak ne vjeruju da će nas opet vidjeti, pa smo ih gotovo morali uveseljavati. Govorili smo, nećete nas se tako lako riješiti, vratit ćemo se, vidjet ćete. Meta nam je bila elektrana. To je bilo sve. Rekli su da je zadatak važan i da je moramo uništiti. Znao sam da je teška voda Njemcima bila bitna za proizvodnju oružja, ali nisam imao pojma zašto. Borci su najprije morali uspostaviti tajnu sletnu stazu u Hardangervidi, ogromnom platou sjeverno od elektrane. Tijekom prelaska preko platoa, zauzeli su napuštenu kolibu i radijom uspostavili vezu s Engleskom. Operacija je mogla početi. Britanci su najprije poslali eskadrilu bombardera koji su vukli jedrilice. A jedrilicama je neophodno lijepo vrijeme. Međutim, nad Norveškom se zbog oblaka, vjetra i snijega nije vidjelo gotovo ništa. Norvežani na tlu strepili su od najgoreg.
Pokušao sam uspostaviti vezu s Engleskom i upozoriti ih da neće moći sletjeti. Odjednom sam začuo krčanje u slušalicama i znao sam da su blizu. Ubrzo smo čuli zrakoplov. Letio je ravno prema nama. Preletio nas i nestao. Nakon nekih pola sata, doletio je zrakoplov s jedrilicom. Išao je ravno prema nama, a zatim je skrenuo i odletio. Britanske se postrojbe nisu uspjele prizemljiti. Iz Londona su nam javili da su se obje jedrilice i jedan Halifax srušili u planinama. To je bio kraj prve operacije. Potpuna katastrofa. Vojnici koji su preživjeli pad, pogubljeni su. Saveznički rat protiv elektrane više nije bio tajna. Kako ih ne bi otkrili, norveški su se borci povukli dublje u Hardangervidu. Znali su da će tjednima, ako ne i mjesecima, morati živjeti na području koje ne nudi mnogo više od snijega i leda. Plan s jedrilicama je propao, a mi više nismo imali hrane. Ovisili smo o jelenima. Ali bili smo u području gdje ih tada gotovo i nije bilo, zahvaljujući smjeru vjetra. Bilo je jako teško pronaći jelena. Ali Jens je na badnjak ustrijelio jednog. Jens je znao da je u želucu jelena mahovina bogata vitaminima. Razrezali smo želudac, izvadili sve što je bilo u njemu, dodali krvi i ostalog i napravili slasnu kašu, pomješanu s mozgom. To nam je vjerojatno spasilo život. Na badnjak smo imali zabavu. Razgovarali smo o svemu i svačemu. Badnjak nam je stvarno bio lijep. Dobro ga se sjećam. Znaš svoje suborce kao vlastiti džep. Znaš što će tko reći prije nego što išta zausti. Bili su izdržljivi. Ustrajali su i kad u njima nije bilo ničega osim volje za životom. Morali su izdržati mračne zimske mjesece. Ali nacisti su svakim danom, kap po kap, imali sve više teške vode. London je morao djelovati. Odlučili su da drugi odred Norvežana, obučen za rukovanje eksplozivima, ode na Hardangervidu i sa suborcima napadne elektranu. 16. veljače 1943. nova je šestorka sletjela pod okriljem noći. Nova je šestorka sletjela pod okriljem noći. Komandosi su bili spremni okončati Hitlerov projekt atomske bombe. Samo su morali prodrijeti kroz čvrstu, smrtonosnu obranu elektrane. Komandosima se činilo da elektrana nema slabih točaka. Kako bi došli do nje, saboteri su morali prijeći preko uskog, dubokog ponora. Jedina cesta je vodila visećim mostom.
a njega su danonoćno nadzirali njemački vojnici. Pokušaj izravnog napada bio je osuđen na propast. Ali sam ponor, omeđen strmim zaleđenim stijenama, nije bio čuvan. Netko je rekao da je nemoguće prijeći ponor. Ali odlučili smo da jedan od nas ode provjeriti po danu. I tako sam se zaputio u dolinu. Spustio sam se u ponor, prešao rijeku i počeo se penjati na drugu stranu. A zatim istim putem natrag, prijateljima u planinama, kako bih im rekao da je moguće. Znali smo da je pothvat ozbiljan, jako ozbiljan, i prihvatili smo činjenicu da možda nećemo izvući žive glave. Spustili smo se do rijeke i popeli na drugu stranu. Htjeli smo doći na položaj za napad do 23:30, jer u ponoć je bila promjena straže na mostu. Prije nego što uđemo, htjeli smo biti sigurni da su njemački vojnici završili smjenu, ušli u krug elektrane i zatim u kućice. Mislili smo da će nas opaziti čim provalimo, ali ništa se nije dogodilo. Dvojica su nosila eksploziv, svaki u punoj količini, za slučaj da jedan pogine. Tim s eksplozivom je trebao pričvrstiti eksploziv za čelije s teškom vodom u podrumu. Za to su vrijeme njihovi suborci čekali i stražarili. Sa svakim je trenutkom rasla vjerojatnost da će ih opaziti. Znao sam da moram reagirati ako nas opaze. Da pucam? Ako zapucam, možda ću upropastiti cijelu operaciju. U elektrani su svladali norveškog radnika. Držali su ga na nišanu i pričvrstili eksploziv. Zastali su samo da procijene koliko vremena im treba da pobjegnu. Odjednom ih je prekinuo njihov zatočenik. Iznenada je rekao: "Dobro, možete uništiti elektranu, to je u redu, ali hoćete li mi dati moje naočale? Danas je gotovo nemoguće doći do novih naočala u Norveškoj." Pomislili biste da smo mu odgovorili: "Kvragu i naočale, nemamo vremena tražiti tvoje naočale." Ali mi smo doista prestali s poslom, pretražili prostoriju, pronašli je tu i s naočalama i dali mu ga. A on je rekao: "Hvala lijepa." Zatim smo nastavili s pričvršćivanjem fitilja. Do sad su imali sreće, ali ostalo im je tek nekoliko sekundi za bijeg. Nakon nekoliko minuta, možda dvije minute, pridružili su nam se na pruzi. Trčali smo natrag putem kojim smo došli. And
Uvjeti na cesti i stanje snijega bili su izvrsni. Vjetar je otpuhao dosta snijega s pruge i ostalo je smrznuto tlo, na kojemu nismo ostavili traga. Sve je bilo na našoj strani. Saboteri su odlučnošću, vještinom i hrabrošću zadali težak udarac neprijatelju. I to bez gubitaka. Ali teška je voda Njemcima bila prioritet. I elektrana je proradila za 6 mjeseci. Saveznici su morali računati s najgorim, da su nacistički znanstvenici blizu stvaranju atomske bombe. Pokrenut je novi napad na elektranu. Ovaj put iz zraka. 176 američkih bombardera je oko podne odvažno i silovito napalo elektranu. Oštetili su postrojenja i ubili civile u obližnjem skloništu. Ali sama je teška voda ostala netaknuta u podrumu. Proizvodnja je stala i Njemci su odlučili vratiti projekt u domovinu, na sigurno. Proizvodnja je stala i Njemci su odlučili vratiti projekt u domovinu, na sigurno. Tako su komandosima pružili posljednju priliku da ga unište zauvijek. Iz Londona su nam javili da su Njemci naumili otpremiti preostalu tešku vodu. Norvežani su potajno proučili put. Njemci će tešku vodu utovariti na vagone i vlakom dopremiti do jezera Tinsjo. Ondje će vagone ukrcati na trajekt koji 2 sata plovi preko jezera. Eksploziv na pravom mjestu mogao bi potopiti trajekt i svu tešku vodu. Ali potapanje putničkog trajekta iziskuje ogromnu žrtvu. Zaključili smo da je potapanje trajekta jedino izvedivo rješenje. Bila bi to sabotaža civilnog objekta, što je ozbiljna stvar. Znali smo da će biti žrtava i da bi među njima mogao biti bilo tko. Ryukan je bio mali grad i svi su nam bili poput obitelji. Strahujući za živote susjeda i prijatelja, Norvežani su poslali žurnu poruku u London. Britanci su odgovorili odmah i nedvosmisleno. Razgovarali su i zaključili da moramo uništiti tešku vodu. Sretno. Kad dobijete takvu poruku iz Londona, morate izvršiti zapovjed. Bilo tko od mojih je mogao biti na tom trajektu, a ja im ne bih mogao pomoći. Njemci nisu postavili stražu na trajektu. Čuvali su cisterne na vlaku, ali sam trajekt nitko nije čuvao. U 10 sati, tihog nedjeljnog prijepodneva, trajekt je isplovio prema rasporedu. Nakon 45 minuta, na dogovorenom mjestu, eksplozija je razderala dno broda. Udar je bio strašan i jedan se kraj trajekta počeo brzo dizati. Teret, a to su bili vagoni, skliznuo je na suprotnu stranu i još više nagnuo brod. Oštećeni je trajekt vrlo brzo potonuo, skupa s nevinim putnicima i atomskim ambicijama nacističke Njemačke.
Danas je na dnu jezera Tinsjö. On the bottom of the Tinsjö Lake. Saveznici su kasnije saznali da nacisti nisu bili blizu stvaranja atomske bombe. Sjedinjene su države pobjedile u atomskoj utrci. Nekoliko mjeseci nakon poraza Njemačke, Amerika je bacila prvu atomsku bombu. Ali bomba je u savezničkim rukama doprinijela završetku, a ne produžetku rata. Da je Hitler imao bombu, možda bi njome poharao svijet. Norveški su borci pridonijeli da ga se u tome onemogući. Njihova je misija bila jedna od najvećih sabotaža u povijesti ratovanja. Zadatak koji je pošto poto morao biti obavljen i obavili su ga. Morate se boriti za slobodu i mir. Oni nisu prisutni svakoga dana. Morate se svakoga dana boriti da ih očuvate. To je poput staklenke. Jako ju je lako slomiti. Jako se lako uništi. Na drugom kraju svijeta, Amerikanci su 7. prosinca 1941. spoznali cijenu slobode, kad su Japanci razorili Pearl Harbor. U podlom napadu sudjelovale su radarom teško uočljive patuljaste podmornice. Vitke, smrtonosne i do danas obavijene velom tajne. Služba za nacionalne parkove i ratna mornarica Sjedinjenih Država traže olupinu japanske patuljaste podmornice. Sat vremena prije nego što su Japanci poharali Pearl Harbor, američki je razarač potopio tu malu ronilicu. Taj je susret mogao upozoriti Amerikance da će se bombe i torpeda sručiti na Battleship Row. Ali nije. Pomorski arheolog Dan Lenihan predvodio je lov na patuljastu podmornicu. Jim Delgado je sudjelovao kao povjesničar. Surađivali su još od ranijeg podvodnog istraživanja kod Pearl Harbora. Tražili su dokaze povijesnog okršaja, podvodne bitke u kojoj je sudjelovalo 5 patuljastih podmornica. Jedna od njih odigrala je posebnu ulogu. U vezi s patuljastom podmornicom na prilazu Pearl Harboru, posebno je zanimljivo što je sudjelovala u prvom ratnom okršaju Sjedinjenih Država i Japana u Drugom svjetskom ratu. Vidite, potopili su je sat vremena prije nego što su zrakoplovi napali Pearl Harbor. Kad bismo je pronašli, bio bi to neizmjerno važan nalaz. Potraga za patuljastom podmornicom usredotočila se na jednu kvadratnu milju dna pokrivenog željezom. To je područje pravo groblje ratnih olupina, poput ovog ratnog zrakoplova. 300 metara ispod površine, tama je tolika da se sve doima poput podmornice. Ali ono za čim tragaju, dugačko je 27 metara i široko 2 metra. Podmornica je nosila 2 torpeda, a njome su upravljali časnik i navigator. Namjeravale su doroniti i čekati. A kad bi počeo napad, kad bi došli zrakoplovi i kad bi se Pearl Harbor pretvorio u pakao, izronile bi i uništile što god stignu. Zaobišle otok Ford, udaljile se i došle do velikih podmornica koje bi ih otpremile natrag u Japan. Velike su podmornice došle na položaj kod Diamond Head-a nešto prije ponoći 6. prosinca 1941. Došle su prije glavnine carske mornarice. Za trup svake velike podmornice bila je pričvršćena po jedna patuljasta. Velike su podmornice trebale otpustiti male pred zoru i pokupiti ih nakon napada. Ali male se podmornice nikada neće vratiti iz okršaja divova koji se spremao godinama.
long series of brutal attacks upon an unprepared... Japan je od Manđurije do Francuske i Indokine za manje od desetljeća pokorio mnoga područja Azije. Usprkos savezničkom embargu na vojnu opremu, Japan je jačao. Pred kraj 1941. godine, pred zemljom izlazećeg sunca, bila su nebrojena dobra jugoistočne Azije. Njih su štitile samo male britanske i nizozemske baze i pacifička flota Sjedinjenih Država. Mislim da se rat osjećao u zraku. Ne vjerujem da je itko očekivao da će se prva bitka odigrati na Pearl Harboru. Ni japanski vođe nisu vjerovali da je moguće iznenaditi otočnu tvrđavu udaljenu 6,500 km. Ali admiral Isoruku Yamamoto uvjerio ih je da je taj drski napad jedini način da razoružaju uspavanog diva. Japan je morao uništiti američku pacifičku flotu, čak i po cijenu napada na njezino sjedište u prirodnoj luci Oahu. Japanski su se piloti mukotrpno uvježbavali tijekom jeseni 1941. A i odabrane posade patuljastih podmornica najbržih svoje vrste. Uskoro će dobiti priliku za slavu. Japanski su diplomati u Washingtonu i dalje nastojali pregovorima doći do miroljubivog rješenja. Ni japanski veleposlanik nije znao za skorašnji napad. December 1, 1941. Dok je Oahu spavao, Japanci su sa 350 vojnih zrakoplova došli tik do Pearl Harbora, na samo 300 km od njega. Vojna obavještajna služba u Washingtonu je dešifrirala japanske diplomatske poruke. Znali su da je armada negdje na Tihom oceanu. Ali nisu znali kamo smjera. Nad Diamond Headom uskoro će zora. Velike japanske podmornice izronile su kako bi odaslale male podmornice. Ali nešto je pošlo po zlu. Piloti posada teretnog zrakoplova u 6:30 prijavili su neobičnu podmornicu koja se približavala Pearl Harboru. Zapovjednik obližnjeg razarača USS Warda shvatio je da se uljezi pokušavaju probiti kroz flotinu obranu. Topnici su zapucali. Patuljasta je podmornica počela tonuti u 300 metara dubokom moru. Podvodna ju je paljba dokrajčila. Ward je dva put prijavio okršaj. Ali područna je uprava čekala 30 minuta prije nego što je o tome obavijestila zapovjednika Pacifičke flote, Husbanda i Kimela. Napadačima je to bilo dovoljno. Ranija bi dojava možda spriječila događaje koji su uslijedili. Radijom su dojavili da su otvorili zračnu i podvodnu paljbu na podmornicu. Poruka nije došla do admirala Kimela. Tek nekoliko minuta prije pravog početka napada, kad su doletjeli zrakoplovi, admiralu su napokon javili da su dobili poruku od zapovjednika broda Wardu, kojoj kaže da je potopio podmornicu u obrambenoj zoni. Kimel je pitao zašto mu nisu ranije rekli. Odjenuo je odoru, izašao i u to su zrakoplovi zabrujali na nebu i počele su padati bombe. U 5 do 8, 40 torpednih zrakoplova s oznakom izlazećeg sunca zagrmilo je nad otokom Ford. Uslijedio je 51 bombarder, 49 visokoletnih bombardera i 43 lovca. Američki su pomorci mislili da je to vojna vježba. Bombe i meci zatekli su ih pri doručku, glačanju odora ili dok su gledali u to sudbonosno nebo. Arizona, Oklahoma, Kalifornija. Veliki su brodovi tonuli jedan za drugim. West Virginiju pogodilo je čak 6 torpeda i nebrojene bombe. Zrakoplovi Pearl Harbora gorili su na uzletištima. Tek se šačica pilota uspjela vinuti u nebo prepuno neprijateljskih zrakoplova. Došao je trenutak za djelovanje patuljastih podmornica, ali jednu je bio potopio Ward. Drugu su potopili pred lukom. Od tri preostale dvije su predstavljale prijetnju za Battleship Row. Tijekom navala zrakoplova treća je podmornica ispalila.
predstavljale prijetnju za Battleship Row. Tijekom navala zrakoplova, treća je podmornica ispalila torpedo i promašila. Nakon nekoliko trenutaka uništio ju je razarač koji je bježao prema otvorenom moru. Podmornica je s posadom završila na dnu. Japanski je zračni napad i dalje trajao. Ali dim i protuzrakoplovni topovi smanjili su vidljivost. Uspavani se div probudio. Rastrgan bombom koja je zapalila skladište streljiva, bojni brod Arizona nestajao je u vatri i dimu. Preživjeli su se pomorci bacali u vodu na kojoj je plutalo goruće ulje. Japanci su briljantnim i nemilosrdnim napadom ubili više od 2400 Amerikanaca i onesposobili većinu američkih ratnih brodova na Tihom oceanu. Patuljaste podmornice nisu dostigle tu slavu. Dvije su još krstarile Havajskim arhipelagom. Četvrta, koja je možda bila napala, Battleship Row, te večeri javila floti vijesti o japanskoj pobjedi. Zatim je zauvijek netragom nestala. Podmornice možda nisu postigle velik uspjeh, ali Japanu su trebali junaci, pa je promidžbeni stroj uzdigao njihove posade iz mrtvih u obličju 9 mladih božanstava Pearl Harbora. Ovaj je japanski ratni film prikazao njihovu sudbinu s neviđenim pretjerivanjem. Podmornice su zapravo bile skučene i zaudarale su od para akumulatora. Patuljaste su podmornice povećale kaos kod Pearl Harbora, ali nisu utjecale na ishod rata. A što je bilo sa zadnjom malom podmornicom kod Pearl Harbora? Njome je zapovjedao Kazuo Sakamaki, a sudbina joj je bila gora od potapanja. 8. prosinca 1941. predsjednik Franklin Roosevelt objavio je rat, a Sakamakijeva se podmornica nasukala na obali Oahu zbog pokvarenog žiroskopa. Podmornica nije bila ispravna. Sakamaki je otplutao oko otoka do suprotnog kraja i nasukao se ujutro 8. prosinca kod Bellowsa. Podmornica nije bila ispravna. Sakamaki je otplutao oko otoka do suprotnog kraja i nasukao se ujutro 8. prosinca kod Bellowsa, gdje je s članom posade pokušao dići podmornicu u zrak. Nisu uspjeli pa su se bacili u more. Član posade se utopio, ali Sakamakija je more izbacilo na obalu, te je tako postao prvim američkim pacifičkim ratnim zatvorenikom. Sakamaki je bio u zatvoru do kraja rata. Njegova je podmornica putovala Sjedinjenim Državama u sklopu prodaje ratnih obveznica, pojave vezane za ratno doba. Pri kraju rata, kad je već potrošio svo oružje na američke snage, Japan je napao novim zastrašujućim oružjem. Ožiljci od napada kamikaza desetljećima su zacjeljivali na objema stranama. Ali za one koji su sudjelovali u tim bitkama, zaborava nema. ...1944. godine Japan je bio stješnjen uza zid, te je posljednjim fanatičnim potezom pokušao izbjeći poraz. Amerikanci nikad neće moći shvatiti da je car poslao tisuće ljudi u sigurnu smrt. Prije polijetanja, piloti bi nazdravili sakeo. Bio je to ratnički pozdrav izvjesnoj smrti. Oni su kamikaze, a ime su dobili po tajfunu koji je spasio Japan od mongolskih osvajača. Neki su bili piloti veterani, a mnogi su bili idealistični studenti voljni umrijeti za slavu svoje nacije. Kamikaze su neprijateljima nanijeli ogromne žrtve. Više od 3000 pilota je poginulo. Potopili su 57 brodova, a oštetili više od 300.
U napadima je poginulo bar 3000 Amerikanaca, a ranjenih je bilo više od 6000. Kamikaze su bile najsmrtonosnije oružje kojim se itko ikada suprotstavio američkoj ratnoj mornarici. Bili su tako učinkoviti da ni građani Amerike isprva nisu smjeli znati da postoje. Travnja 1945. Kamikaze su okončale ratno djelovanje USS Lafayette. Lafayette je ponovno izgrađen. Sada je muzejski brod u Charlestonu u Sjevernoj Karolini. Među današnjim su posjetiteljima njegov zapovjednik i 4 člana posade iz Drugog svjetskog rata. Ugledavši svoj brod, u misli ovih boraca navrla su sjećanja. Kontraadmiral F. Julian Becton, koji je umro 1995. dao je ovu izjavu u 81. godini života. Zapovjedao je Lafayettem za iskrcavanja u Normandiji i na Filipinima. Znao je kakve ga opasnosti čekaju dok je jurio prema Okinavi. Kamikaze su bile najučinkovitije oružje koje su Japanci izumili tijekom rata. Bio je to očajnički potez, ali učinak na naše brodove bio je strašan. Zastavnik James Townley odlikovan je srebrnom zvijezdom za zasluge tijekom služenja na Lafayette. Mislio sam da su kamikaze zavedeni. A onda smo naučili više o njima. Saznali smo da se zovu sinovima božanskog vjetra ili tako nekako. Mi smo ih zvali jednosmjernim kosookima. Na smrt smo ih se bojali jer ih se moglo zaustaviti jedino ako eksplodiraju u zraku. Dočasnik Lorenz Delosky odlikovan je brončanom zvijezdom u 20. godini života. Svatko je razmišljao na svoj način, imao vlastiti stav. Njihov nam se način razmišljanja nije sviđao. Nisam bio tako pomirljiv kao danas, nakon 45 godina. Tada sam i bio spreman sve ubiti. U Japanu se ponovno okupila još jedna skupina negdašnjih boraca. Oni su nekoć bili elita japanskih kamikaza. Bogovi groma. Mogli su davno umrijeti, ali su ipak preživjeli. Neki zato što su letjeli kao pratnja, a neki zato što su, kao zapovjednici, čekali američku invaziju. Pali su u zaborav, ali nekoć su bili zastrašujuća borbena sila. Oružje im je bilo oka, eksplodirajući trešnjin cvijet. Amerikanci su mu dali ime Baka, budala. Bio je to drugi način napada kamikaza. Bomba Baka je zapljenjena na Okinavi. To je bomba od 2,5 tone u kojoj je pilot samoubojica, a baca je veći zrakoplov. 3 se raketna motora aktiviraju u blizini mete i daju bombi brzinu od najviše 860 km na sat. Udarna sila Bake je bojna glava od 1300 kg. To je prvo oružje izumljeno upravo za postrojbe kamikaza. Pričuvni poručnik Hashiro Hosokawa bio je viši član odreda Oka. Japanska riječ inujini znači umrijeti kao pas, odnosno umrijeti uzalud. Dakle, nečasnom, uzaludnom smrću. Kad sam postao pilotom, stanje je već bilo tako teško da uobičajenim letovima nismo mogli ništa postići. Izabrani smo u pilotsku elitu. Svi smo dobili vrpcu oko glave i bodež. Vjerovali smo da je to privilegija odreda ljudskih torpeda, elitnih oka, i da ćemo umrijeti junačkom smrću.
Oni su bili bogovi groma. Svi su bili dobrovoljci, spremni umrijeti. Svake se godine okupljaju u molitvi za pale suborce. Kapetan fregate Kunihiro Iwaki bio je dozapovjednik oka. Japan je bio u tako teškoj situaciji da smo shvatili da nikakva uobičajena vojna taktika neće uroditi plodom. Morali smo učiniti nezamislivo i neshvatljivo, kako bismo bar nekako pokušali onesposobiti prvenstveno američke nosače zrakoplova. S obzirom na to, vojnici su shvatili da se u tom posljednjem pokušaju moraju sjediniti s bombom. Poručnik Morimasa Junokawa zapovjedao je jednim odredom oka. Pomislio sam na smrt samo na djelić sekunde. Na umu mi je bila jedino moja misija. Na koji god način pokušate shvatiti ondašnju situaciju, mislim da u ovo mirno doba... Jedan je kamikaza bio dovoljan da se potopi brod, ali svaki je pilot imao samo jednu priliku. Piloti su uglavnom ciljali bojne brodove i nosače zrakoplova, ali razarači i njihovi radari također su bili meta. Uznemireni pomorci na Lefiju stalno su govorili o brodovima koji su se slomili na dva dijela i odmah potonuli. Članovi posade stalno su raspravljali o najsigurnijem mjestu na brodu. To je uvijek bila vruća tema. Je li sigurnije biti ispod palube ili na njoj, ili na mostu i tako dalje. Svatko je imao svoju teoriju. Naravno, sigurnog mjesta nije bilo. U travnju 1945. omča se stezala oko Japana. Započela je bitka kod Okinave, a razarači su se za 50 milja primakli Japanu i mamili kamikaze na napad. Piloti samoubojice potopili su nekoliko razarača iz ove skupine. Sada je Leffi trebao stražariti. 16. travnja bio mu je treći dan na straži. Posada je bila napeta. U 8.27 došao je red na Leffi. Prvi su nekako kružili dosta daleko, na nekih 7 do 9 kilometara. Odjednom, kao da su dobili neki signal i počeli su se približavati. Najprije su dolazili pojedinačno ili u parovima. Ali onda su počeli navirati u skupinama i nismo ih mogli sve gađati. Tada su oni počeli pogađati nas. Lefijeva se posada 80 minuta uspješno branila od najžešćeg napada kamikaza na neki brod. U najvećoj smo pogibelji bili kad nam se s desnog boka približio zrakoplov. Kad sam ga ugledao, letio je nisko nad morem, nekih 9 kilometara od nas. Činilo mi se da ćemo za 8 sekundi svi izginuti ako ga naši topnici ne pogode. Top Mount... Top Mount 52 pred mostom gađao ga je i to brzo. Vidio sam da ga eksplozije za malo promašuju. Malo sam pomaknuo top i idući ga je hitac pogodio ravno u nos i raznio ga. Taj bi nas sve bio uništio. Doslovno se raspao i svi smo odahnuli s olakšanjem. A zatim se jedan približio s lijevog boka, pa još jedan nisko nad vodom, također s lijeve strane i opet sve ispočetka.
a quarter, and we were at it all over again. Ujutro 16. travnja ovdje nas je pogodio zrakoplov kamikaza. Udar je bio toliki da je ovaj top poletio uvis pod kutom od 45 stupnjeva. Motor zrakoplova probio se kroz unutrašnjost lijevog topa i došao do poklopca u stražnjem dijelu topa. Udar me odbacio 5 metara niz palubu. Bio sam ondje kad sam se osvijestio. Razarač preživio 8 napada. S mnogobrojnim ožiljcima od japanskih pilota samoubojica kod Okinave, razarač USS Leffy vraća se kući. Leffy-a su Japanci pokušali uništiti čime god su mogli. 22 pilota samoubojice napala su ga, divljački ga nastojeći uništiti. 7 zrakoplova s bombama srušilo se na njegove palube. Konačni obračun. Leffy je oborio 9 neprijateljskih zrakoplova, ali su 32 člana posade poginula ili nestala, a 60 ih je ranjeno. Kako je rekao zapovjednik Becton, doista je bio neuništiv brod. Kamikaze koji su upravljali običnim zrakoplovima nanijeli su Amerikancima veliku štetu, ali postrojbe Oka nisu imale priliku promijeniti ishod rata. Bombarderi koji su nosili Oke bili su spori i američki su ih zrakoplovi, lovci, uglavnom uspijevali srušiti prije nego što su stigli otpustiti svoj smrtonosni teret. Hosokawa je jedini časnik iz svoje postrojbe koji je preživio rat. Teško se prilagodio što su stigli otpustiti svoj smrtonosni teret. Hosokawa je jedini časnik iz svoje postrojbe koji je preživio rat. Teško se prilagodio mirnodopskim uvjetima. Rat je odjednom završio, a meni se činilo da sam dotad bio u srcu tajfuna. Na jednom tajfuna više nije bilo. Vrijeme je bilo vedro i lijepo. Nije preživio nitko osim mene. I pitao sam se zašto. To je vrlo čudan, neobjašnjiv osjećaj. Zašto me je tajfun poštedio? Činili su ono što su smatrali ispravnim i mi smo činili ono što smo smatrali ispravnim. Moralo je biti tako. Kako biste mogli izložiti život pogibelji za nešto u što ne vjerujete? Tekst čitao Krunoslav Belko. Tonska obrada Ater Studio. Produkcija Duplikato.